I još nešto. Igrom sudbine i mladići iz našeg kraja dospjeli su na druga ratišta. I tamo gdje je bilo najteže, u Vukovaru, ostavljajući mladost dogorjelu na braniku domovine. Podijelit ćemo u današnjoj emisiji jednu intimnu priču, posljednje pismo poginulog hrvatskog branitelja, tada 29-godišnjeg Mirka Rožmana, poginulog u Vukovaru, svojoj obitelji, a koje nam je ustupio njegov mlađi brat Dragan Rožman. Napisao je Mirko ovo pismo 4. srpnja 1991. i pismo uobičajeno počinje: evo da vam se javim da sam dobro, da vam pišem kako je. To i sami znate kakva je situacija. Radimo non stop, od 15. lipnja dan i noć. Već 2 tjedna nisam skinuo robu sa sebe, ali proći će. Svaki dan smo na osiguranju mostova, prilazu u Zagrebu. Hrana nam je dobra, možeš jesti koliko hoćeš, ima i voća, banana, koliko hoćeš. Ima nas iz cijele Hrvatske. Ja sam se snašao dobro. Imam sa sobom 10 rezervista. Ja sam im vođa, pravi dečki, sigurni, da se ne moraš bojati nikoga. Tomica Adamov je otišao u Vukovar prije 15 dana i još se nije vratio. Ima dečki iz Krasna, Sinca, Perušića, Prozora. Malo je bilo teško u početku. Ne bojim se. Ja radim pošteno. Pisao je tako tog 4. srpnja 1991. Mirko Rožman, završavajući riječima: kući ne znam kad ću doći, dok se ovo malo smiri. Nemojte se ništa bojati. Na kraju adresa. Bilo je to posljednje pismo policajca Mirka Rožmana iz Kutereva svoje obitelji prije nego je otišao i poginuo u Vukovaru, a bilo mu je tada 29. Zahvaljujemo na pismu njegovu bratu Draganu Rožmanu.